Dragi slušatelji, dobar vam dan. Galerija Alumini izlagačku sezonu 2019. otvara vrhunskim postavom iz opusa pokojnog mostarskog slikara Danila Danka Pravice. Izložba će biti otvorena u četvrtak 24. siječnja s početkom u 20 sati. Tim povodom naš današnji gost je gospodin Darko Juka. Pa gospodine Juka, prije svega dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar vam dan, bolje vas našao, hvala na pozivu i srdačan pozdrav svim slušateljima Običnog radija. Pa evo za početak, što nam možete reći o stvaralaštvu Danila Danka Pravice? A vidite, on je ime i prezime, jedan u istinu velikana mostarskog likovnog kruga, čovjek koji je ostavio veliki trag sa svojom ostavštinom, sa svojim stvaranjem zapravo čitavog života i s onim evo što nam je ostavio iza sebe. On je ovaj svijet napustio podosta tiho 2015. godine s hrvan teškom bolesti. Neki se i danas iznenađuju poslije ove najave upravo da je Danilo pokojni, da nije više među nama. Samo zajedno kako je živio, tako je i otišao. Nitko do sada nije još postavio tu jednu omaž izložbu, da kažem, izložbu jednog oduženja, izložbu jednog poštovanja, izložbu jednog osvrta na njegovo stvaralaštvo u njegovom rodnom gradu, tako da je, evo kako je u najavi spomenuto, ovo prva posthumna izložba Danila Danka Pravice i to izložba koja je jednog velikog značajnog karaktera, dakle gotovo 90 dijela iz njegova opusa, svojevrstan presjek njegovog ukupnog stvaralaštva. Riječ je o umjetninama koje su u vlasništvu njegove obitelji, o kojima danas skrbi njegova udovica, dakle Branka Pravica, zajedno sa sinovima Brankom i Lukom. Izbor iz tog pozamašnog opusa uradili su likovni kritičar Ivan Vukoja, naš evo dragi prijatelj, česti suradnik, i povjesničarka umjetnosti Danijela Kika Ucović. Nije bio lagan i zahvalan posao upustiti se u to, evo uspješno su ga priveli kraju, tako da osim prepoznatljivih ulja na platnu velikih formata po kojima evo dakle to ime slikarsko poznato, nudim ovoga puta ovom prigodom dakle i neke manje poznate gvaševe, crteže, tuševe, čak i neka djela koja do sada nisu nikada prije bila izlagana, dakle potpuno su nepoznate javnosti. Evo, dokad će izložba ostati otvorena za posjetitelje? Izložbu dakle otvaramo večeras početkom u 20 sati, ulazak u galeriju Alumini tradicionalno je slobodan, besplatan. Svi koji mogu biti s nama doživjet će večeras nešto posebno lijepo, glazbeno će večer oplemeniti akademski zbor Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti Sveučilišta u Mostaru na čelu sa profesoricom Katijom Krolo-Šarac. A oni koji ne mogu biti na otvorenju iz ovih ili onih razloga, punih mjesec dana postav ostaje dostupni za besplatno razgledanje, dakle u oba dva naša salona u galeriji Aluminij. Evo prigoda je naglasiti kako galerija radi svakim radnim danom od 7 do 20, subotom od 9 do 14. Mislim da je evo i dostatno vremena za svakoga ljubitelja dobre, kvalitetne likovne umjetnosti da dođe i pogleda evo što smo ponudili. Ako mogu biti toliko slobodan, iskoristio bih prigodu posebno pozvati dakle profesore, likovne djelatnike i sve druge dakle grane nastavničkog i profesorskog zvanja da dovedu djecu naših mostarskih i vrtića i osnovnih i srednjih škola, pa i akademske zajednice, jer mladi ne smiju propustiti upoznati se evo i na ovaj način sa stvaralaštvom pokojnog Danila, poglavito napominjući da je on u svoje vrijeme odgajao mostarsku mladost, jer je u nekoliko škola radio kao likovni odgajatelj do početka rata 92. Gospodine Juka, puno vam hvala na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor. Hvala vama na prostoru koji ste nam dali. Hvala i lijep pozdrav. Dragi slušatelji, naš današnji gost bio je gospodin Darko Juka, s kojim smo razgovarali o izložbi pokojnog mostarskog slikara Danila Danka Pravice, koja će biti otvorena večeras s početkom u 20 sati. U nastavku slijedi kratak reklamni blok, nakon kojeg ide najbolja domaća glazba.